postoje teze da umjetnost mora biti angažirana, recimo da mora zagovarati određenu ideju. Jel? Mislim, ja sam protiv toga, iako i to može biti, to je legitiman, legitiman način. Svaka i tema i stil je po ovom mišljenju legitimna, ali postoje trendovi ipak, trendovi su nešto drugo. Postoje, naravno. Sad, itekako i politički sustav i određene ideje su zlorabili, da tako kažem, umjetnost da bi postigli te svoje ciljeve, ali umjetnost je itekako moćno sredstvo i moćan način i svi su to prepoznali. Činjenica da je danas većina umjetnika ne može živjeti od vlastite umjetnosti i potrebni su im novci da bi uopće i producirali djelo i da bi uopće preživjeli. I sad dolazimo do jednog od gorućih problema, a to je da te novce dodjeljuju određeni centri moći koje očekuju određenu vrstu ili određeni način umjetnosti. I dogodilo se onako ispod žita ili jednostavno prešutno da se stvorila neka vrsta diktature i cenzure i diktata u umjetničkom stvaralaštvu, jer se točno zna koje teme, koji načini, koje tehnike prolaze i ko će dobiti novac za određeni projekt. To ja sam protiv aktivizma u umjetnosti, jer to je praktično isto kao i naci umjetnost ili socrealizam. Znači, kad se staviš u funkciju politike, to je zloporaba dakle, umjetnosti u svrhu određene ideje. Koliko god mi tu ideju smatrali ispravnom i moj osobni stav je da umjetnost mora biti iznad toga i da se mora baviti nekakvim onako univerzalnim i recimo to vječnim pitanjima.